To je to čuveno dijelo Klausa Tubera. Najprodavanija društvena igra na svijetu. Katan. Čak preko 40 milijuna prodanih primjeraka. Izmislio ju je Klaus Tuber u svome podrumu 1991. godine. Inspiriran poviješću vikinga koji su naselili Irsku. Društvena igra čiji je otok prepoznatljiv po svojim ovčicama, kamenju, žitu, glini i šumi, koje su smještene po šesterokutnim poljima. Od lige prvaka do online zajednice koja broji milijune registriranih korisnika. Catan Universe. 971 tisuća igrača. Board Game Arena. 8 milijuna registriranih korisnika. Colonist. 287 tisuća registriranih korisnika. Catan se našao na igračim konzolama u obliku video igre i dobio svoju filmsku ekranizaciju pod imenom Gospodar otoka Catana 2014. godine. Sve super, ali postavlja se pitanje, što Catan čini toliko privlačnim? Zanimljivo je. Nije ga teško za naučiti. Ima više elemenata. Dinamika. Interakcija sa ljudima. Prije nego što dublje uđemo u pitanje zašto je Catan toliko popularan, moramo razumjeti kako se Catan igra. Što je zapravo Catan? Catan je otok na kojem obitavaju ovce, uzdižu se planine, rastu žita, protežu rudnici, bujaju rijeke i prostiru šume. Samim time je bogat sirovinama kao što su kamen, drvo, glina, vuna i slama. Igrači naseljavaju otok, a vaš cilj je izgraditi carstvo i zauzeti dominaciju nad otokom i samim time njegovim sirovinama. Kako do pobjede? Ja u biti uvodim u igru malo element kaosa. Što se bolje istrguješ, možeš puno više toga graditi, kupiti bodove, kraju izaći ko pobjednik iz igre. Neće mi sreća pomoći da dobijem u igri. Možda malo kockice, ali više razmišljam o taktici. Kakav kaos vodim u igru? Pa u biti nekad igram, pravim se da imam taktiku, ali u biti samo igram reagirajući na druge igrače. Ali mislim da bi ipak dao taktici malu prednost. All risk. Cilj igre je skupiti 10 bodova. Tko prvi do 10, njegova djevojka. Točnije, otok Catan. Bodove skupljate zgradnjom cesta, naselja, gradova, okupljanjem najveće viteške moći vitezova i otkrivanjem dodatnih ustanova kao što su University, Great Hall, Chapel i Library. Sve što se gradi na otoku ima svoju cijenu i kako bi izgradili dodatne bodove do pobjede morate plaćati troškove izgradnje sirovinama koje ste zaradili, po cjeniku koji određuje igra. Kako do sirovina? Do sirovina se dolazi dobrim pozicioniranjem na mapi i bacanje kockica. Svaki igrač čije se naselje nalazi na križanju između polja koje ga okružuju je vlasnik tih dijelova otoka. Svako polje označeno je brojevima. Kad je kocka bačena, svi igrači čiji se broj na polju podudara s brojem na kocki dobivaju za to zasluženu sirovinu. Bez obzira na to da li je kockicu bacila osoba koja je na potezu ili ne. Svakim bacanjem kockica svi igrači su u mogućnosti nešto dobiti. Ok, pozicioniraš se na mapi, bacaš kockice, dobivaš sirovine i njima plaćaš cijenu kako bi se širio po mapi. Izgradio svoje carstvo do pobjede. Ali to nam još uvijek ne daje odgovor zašto se Catan manija toliko proširila svijetom. Sad kad znamo što je Catan i kako se igra, možemo dublje zaroniti u razloge zašto je Catan toliko zanimljiv. Definitivno jedan od faktora je pravilo trgovanja. Smatraš li da je trgovina sa suigračima važna za pobjedu? Govor je i da i ne, tako je. Smatram da je važna za pobjedu. Pa u početku da, ali kasnije dobivam resurse iz banke. Tu tek počinje onda pravo natezanje sa resursima. Pa bilo bi licemjerno od mene reći ne, zato što sam pobjedila tako par puta jer mi je neko izašao u susret. Naime, u igri Catan igrači su primorani trgovati jedni s drugima. Vi možete biti vlasnici kamena do mile volje, ali ako vam recimo fali glina, onda već morate malo razmišljati o dobrim susjedskim odnosima. Buraz, mi daš kaj glina, a tebi dan koji kamen. Kako se igrači međusobno izmjenjuju sa sirovinama, šire po mapi, tako jedan drugome smetaju, blokiraju puteve i kradu sirovine. Možete zamisliti kako je luda dinamika ove igre kad igrači trebaju jedni druge kako bi pobjedili, a jedan je pobjednik. Daj mi žito ili ovcu, ja tebi dam ciglu. Ne dam ti žito, ti meni nisi htio dati kamen. Nisam ti htio dati kamen jer je meni trebao kamen da izgradim grad. Baš me briga, još si me blokirao tako da sad nikako ne mogu doći do kamena. Ne dam ti ovcu. Svađe, smijeh i zabava su zagarantirani u ovoj igri. Kao što sam spomenuo, igrači kroz igru napreduju i šire se po mapi, što znači da smetaju jedan drugome. Tako da hrabro možemo zaključiti da sljedeći faktor zanimljivosti ove igre je... Mislim da bi ipak dao taktici malu prednost. Taktika je definitivno bitnija od sreće. Taktika. Igrači jedan drugome mogu preuzimati bodove.
ukrasti karte iz ruku, blokirati proizvodnju sirovine, prepriječiti im put i time zauzeti bolju poziciju od suigrača, a u nekim slučajevima i kompletno blokirati daljnje širenje po mapi. Sada možete zamisliti kako igra postaje zanimljiva kada smišljate taktiku protiv 4 do 6 igrača koji imaju isti cilj kao i vi. Taktika je u Katanu prisutna, ali nije ključan faktor. Faktor sreće. Sreća u Katanu omogućuje početnicima i malo neiskusnim igračima da pobjede i da diže živce iskusnim igračima koji se oslanjaju malo više na taktiku. U Katanu se konstantno baca kocka, Ja i kockice se baš nismo najbolji prijatelji. izvlači se hrpa random kartica na sreću. Tako da džabe vam sva taktika ovog svijeta ako taj dan niste imali zlatnu ruku. Nije da sam jednom svjedočio tome da igrač koji prvi puta sjeda za stol i nema pojma o igri uzdrma tuđa lica i odnosi pobjedu doma. Svi znamo da kocka izaziva ovisnost i konstantan osjećaj da nešto dobivate uzbuđuje čovjeka. Ono što Katan odvaja od igara slične tematike, Rizik, Monopoly, Seven Wonders i tako dalje, je to što se Katanova mapa konstantno mijenja. Polja se uvijek miješaju i postavljaju nasumično. Tako i sa brojevima. Mapa nikad nije ista i nikad nećete dva put odigrati istu igru. A da ne pričamo o tome da ima više od 8 ekspanzija, od kojih samo neke od njih imaju po 9 različitih scenarija. Katan je zabavan, brzo se uči, mapa se stalno mijenja, ima hrpu proširenja, može se igrati do 6 igrača, sadrži faktore razmišljanja, iznenađenja, smijeha, zabave, potiče komunikaciju, pregovaračke vještine, uvodi elemente suradnje, razmjene, sukoba i savezništva. Ali najzanimljiviji odgovor zašto je Katan toliko popularan našao se ni više ni manje nego kod autora same igre. Kad su Klausa Tubera pitali što Katan čini toliko popularnim i zabavnim, odgovor je bio poprilično sažet i jednostavan. Vrhunski balans između strategije i sreće.